a najava povećanja cijene zemnog gasa od gotovo 30% izazvala je zabrinutost, prije svega građana kantona Sarajevo. Tako bi krajnji korisnici kubik gasa umjesto do sadašnjih oko 70 feninga plaćali vjerovatno i više od 95. Nameće se pitanje kako preživjeti nova očekivana poskupljenja. Cijena zemnog gasa za krajnje korisnike zadnjih nekoliko godina bila je stabilna i relativno povoljna za domaćinstva u kantonu Sarajevo. Nakon najavljenog povećanja cijena mogu se očekivati nova poskupljenja. Građani su nezadovoljni. Vodeći stručnjaci iz oblasti ekonomije slažu se da će nova cijena gasa izazvati dodatno opterećenje za privredu. Vi sada možete očekivati da će to biti veliki pritisci na privredu, da će biti veliki pritisci na energanu, na toplane koje će morati povećati cijene usluga. Ja mislim da će to biti predmet velikog pritiska javnosti i da će tu ovaj nivo cijena da će vjerovatno morati na neki način da bude preispitan. Profesor Domazec smatra da bi ipak ulaskom u novu grijnu sezonu moglo doći do osjetnijeg smanjenja novčane vrijednosti ovog energenta. Sad bismo mi mogli očekivati, ukoliko geopolitički uvjeti na svjetskom tržištu budu povoljni, da bi ljeti zbog pada cijena lož ulja, mazuta i tako dalje, moglo doći do toga da se smanje i cijene gasa pred zimsku sezonu.